Jebote, čola, ne mogu da odredim da li ima 20 ili 90 godina. Kakav čovjek? Čija je ono zvijezda? Ha! Još jedna čolina zvijezda. Ti si moja zvijezda što mi leži kri srca. <sniffs> dakle, to su oni koji ima smeta čola. Ovo je slobodna zajednica. Svako može da misli što hoće, zar ne? Ma koliko god to bilo glupo. Jel da? Glupsi bre, ne voliš čolu.